zahvaljujem svim predstavnicima medija koji su danas došli tu da zajedno pošaljemo poruku u javnosti o tome što se dešava u KBC-u Zagreb. Kada je reč o legioneli kao zarazi, kao posebnoj bolesti, treba reći da u Republici Hrvatskoj otprilike godišnje imamo 60 slučajeva, a smrtnost od ove bolesti otprilike je 10%. Znači, ništa novo. Događa se već neko vrijeme, sve od 1976. godine kada se prvi puta detektirala kao posebni entitet. Ona je naravno kao bolest bila prisutna i ranije, međutim, nakon zbivanja u Filadelfiji, gdje je 34 ljudi preminulo nakon zaraze legionelom, ona postoji kao specifikum, kao posebni entitet. Želim izraziti na početku žaljenje što se u KBC-u Zagreb desio ovaj događaj gdje je troje ljudi preminulo. Treba reći da su ti ljudi bili imunokompromitirani u terminalnim fazama svojih osnovnih bolesti i naravno da nam je zbog toga iznimno žao i izražavam sućut njihovim obiteljima. S obzirom da mislim da je ovo kompleksan događaj koji je potrebno sagledati sa nekoliko različitih strana, danas sam zato tu da vidimo o čemu se točno radi, da sagledamo koje su sve radnje i mjere poduzete da bi spriječili ponavljanje ovakvih incidentalnih događaja. Stoga zahvaljujem predstavnicima bolnice koji su danas nama tu i predstavnicima struke. Kolega Sandra je opravdano odsutan, inače bi i on danas bio tu, da sagledamo sve ono što je moguće napraviti, da li smo nešto propustili kada je riječ o sprečavanju ovakvih događanja u budući. To je ono što vam želim reći. Naravno da smo svjesni mogućnosti da u kontekstu odgovarajućih vodovodnih sustava, rashladnih sustava, ventilacijskih sustava, postoji mogućnost nastanjenja legionele kao bakterije i dakle širenje bolesti. Treba reći da se kontinuirano u svim zdravstvenim ustanovama u Republici Hrvatskoj provode preporučene mjere, kao što su se provodile i u KBC-u Zagreb, u smislu jednom tjednom povećanja temperature vode, odnosno stručni naziv je pasterizacije vode. Vrlo vjerovatno, zbog specifičnih okolnosti, zbog činjenica da je većina zagrebačkih bolnica bila pogođena potresom i da je upravo u tijeku poslije potresna obnova i opsežni građevinski radovi, zbog prenamjere pojedinih odjela i infrastrukturnih objekata, dolazi do stvaranja tzv. Slijepih crijeva u vodovodnoj opskrbi, koje su locus minoris za naseljavanje ove bakterije. Ono što želim reći da smo na današnjem sastanku, uključujući i struku, ne samo epidemiološku, već i tehničku, detektirali upravo ta slijepa crijeva kao mogući izvor širenja ove zaraze, te da ćemo poduzeti sve one mjere koje su moguće, a o tome će nešto kolega Benjak kasnije govoriti, da bi spriječilo ponavljanje navedenih okolnosti. Činjenica je da nisam bio obaviješten na vrijeme o događanju KBC u Zagreb, međutim želim jasno dementirati tvrdnje da se nešto zataškavalo iz razloga što je KBC Zagreb obavijestio na vrijeme i vrlo rano, još pred oko 6 tjedana, upravo Hrvatski zavod za javno zdravstvo koji je već tada počeo sa određenim uzrokovanjem i pripisao određene mjere koje je potrebno i radnje koje je potrebno poduzeti da bi spriječilo se daljnje događanje ovakvih infekcija. Očigledno u tome nisu u potpunosti uspjeli i zato sam danas naložio formiranje radne skupine upravo pri KBC-u Zagreb, sačinjene od predstavnika Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, predstavnika Ministarstva zdravstva i naravno predstavnika same ustanove koji će na dnevnoj bazi pratiti sve one mjere i radnje koje se poduzimaju zbog daljnjeg sprečavanja širenja ove zaraze. Želim isto tako svim pacijentima poslati poruku sigurnosti, jer nije točna tvrdnja da je opasno doći u KBC Zagreb na nekakav kontrolni pregled. Tome nije tako. Ljudi se ne moraju doći u ovu zdravstvenu ustanovu kao i u druge zdravstvene ustanove, upravo stoga što se poduzimaju sve one mjere koje je potrebno provesti da bi se spriječilo širenje ove infekcije, a poglavito sada to mogu reći kad je manje više iskristalizirano da su slijepa crijeva nastala zbog obnove uzrok ovakvog zbivanja.
Mislim da svi skupa trebamo izvući određene pouke na račun ovog događanja, stoga će danas otići dopis prema svim drugim zdravstvenim ustanovama za koje također vjerujem da provode uobičajene protuepidemijske mjere, da pojačaju svoja nastojanja, a poglavito u onim zdravstvenim ustanovama u kojima je u tijeku protupotresna obnova, odnosno izgradnja novih zgrada, a takvih je u Zagrebu, nažalost, puno. Vjerujem da ćemo zajedničkim nastojanjem tehničke struke, epidemiološke struke, obuzdati ovu infekciju, da dani zaraze neće biti. I činjenica je da su, nažalost, podlijegli ovoj zarazi samo oni koji su bili najkompromitiraniji medicinski, dok ostali uz pomoć antibiotske terapije se mogu izliječiti. Za neke od ovih slučajeva, a danas smo svih 6 slučajeva prošli detaljno, postoji i sumnja da li je baš KBC Zagreb mjesto infekcije, ali s time nećemo kalkulirati. Neupitno je da je za većinu ovih slučajeva KBC Zagreb izvor infekcije, pa smo sve svoje snage usmjerili ka rješavanju ovog problema. Toliko od mene za početak, naravno da vam stojim na raspolaganju za dane pitanje na kraju ove presice, a sada ću zamoliti kolegu Beđa.